Malo je gradova koji se mogu pohvaliti kazališnom tradicijom duljom od stoljeća. Vinkovci su jedan od njih, čije kazalište Joza Ivakić već više od stoljeća živi sa svojim gradom. Radni je dan u gradu koji nosi titulu najstarijeg evropskog grada u kojem se živi više od 8000 godina, kao da je vrijeme stalo. Uzburka ga tek pokoji nesvakidašnji prizor poput HRT-ove kamere pred Vinkovačkim kazalištem, a onda i velika želja prolaznika da javno kažu što im ono znači. Meni je to kazalište duševna hrana, ali iskreno od srca. Kazalište uvijek pružalo novi izvor zabave i uvijek je bilo uzbudljivo ići u njega. A na ovim su daskama stasali najbolji, od Vanje Draha, Nade Subotić, Ive Gregurevića, Rade Šerbeđije. Izmjenjivali su se predstave domaćih i stranih autora, posebno vinkovačkoj publici draga dijela slavonskih pisaca, a tu su i poznata redateljska imena. Zašto? Da ovi naši mladi glumci koji su odlični glumci od svakog redatelja dobiju još dodatnu spoznaju u radu, da još obogate svoj glumački talenat. Mene je ovo kazalište kupilo sa Strindbergom. Ja bi za Strindberga išla na kraj svijeta i u najmanje sredine. Pa će pred publiku uskoro premijera njegove kultne Gospođice Julije, u naslovnoj ulozi vinkovačka dobitnica nagrade Hrvatskog glumišta. Meni je pogotovo ljepota tako je to male sredine, vidjeti koliko nekako zajedno rastemo i mi glumački, ali i oni kao publika. Od najmlađe do najstarije. Ovdje se brine o svakom gledatelju koji je za prosječnu cijenu 2 obična pića dobio jednu predstavu. Korak dalje u stvaranju profesionalnog ansambla otišao je i prvi čovjek grada. Svatko tko završi glumu iz Vinkovaca ili ovoga našeg neke neposredne blizine, treba dobiti priliku u ovome kazalištu. I tu u kazališnoj priči iz maloga grada nije kraj. Nova je premijera pred vratima.